Večeras sam zaista zadovoljan da su uz mene kandidatkinje i kandidati naše liste u petoj izbornoj jedinici. Mislim da smo složili sjajnu listu, sjajnu ekipu, predvode tri ministra, mladi ljudi, dokazani ljudi, baš iz ove tri slavonske županije koje čine petu izbornu jedinicu, naše saborske zastupnice, zastupnici, župani, ljudi koji su se dokazali na lokalnoj razini, načelnici, načelnice, gradonačelnici. Mislim da HDZ ovdje, za razliku od drugih lista, zaista ima daleko najbolje kandidatkinje i kandidate. Ovo je jedna od naših najjačih izbornih jedinica. Ja sam uvjeren da će upravo ova lista broj 8 još jedan put donijeti HDZ-u, kad se sve bude zbrajalo, novih 8 mandata u Hrvatskom saboru. Za to nam je potrebna vaša potpora, vaše povjerenje, vaš angažman. Mislim da smo u protekle 4 godine zaista predano radili na ispunjavanju našega programa, na trudu i zalaganju da Hrvatska bude bolja i uspješnija zemlja nego što je bila. Veliki dio ciljeva koje smo zacrtali tada smo ostvarili. Danas su prosječne plaće u Hrvatskoj veće za 1150 kuna nego što su bile, preko 6700 kuna. Naša je ambicija da do kraja idućeg mandata prosječna plaća u cijeloj Hrvatskoj, ne samo u gradu Zagrebu, bude iznad 7600 kuna, da dignemo minimalnu plaću na 4250 kuna nakon što smo ju digli za 100 eura u mandatu, što je više nego dvije zadnje vlade prije nas zajedno. Da uložimo još sredstava, i to ovaj put 10 milijardi kuna, u aktivne mjere za zapošljavanje. Tu smo pokazali sjajne rezultate sa 7,5 milijardi kuna uloženih ove 4 godine. Posebno ćemo staviti naglasak na mjeru samozapošljavanja sa 130 tisuća kuna potpore onim mladim ljudima koji žele pokrenuti svoj posao, koji se žele otisnuti na konkurenciju, na tržište rada i biti poduzetni. Želimo isto tako povećati i mirovine za 10%, to smo već učinili u ovom mandatu za naše umirovljenike, naše najstarije sugrađane za 12%, za one koji imaju najmanju mirovinu čak za 15%. No još uvijek smatramo da tu ima velikoga prostora da i to povećamo. Mi smo u ovoj krizi COVID-19, koronavirusa, stali iza privatnog sektora, iza radnika, iza poslodavaca kao nijedna vlada do sada. Ministar Aladrović sa svojim suradnicima u ministarstvu i u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje je u izrazito kratkom roku uspio organizirati da na razini cijele Hrvatske isplatimo za 609 tisuća radnika, za preko 100 tisuća poduzeća, ukupno 5 milijardi i 300 milijuna kuna, kako bismo ljudima osigurali plaće u ovoj krizi. Mi smo sa tim potezom pokazali hrvatskom narodu jednu važnu poruku, da država funkcionira, da je vlada koja zna što treba učiniti u pravoj krizi stala u svoj narod, u svoje građane, i da je pokazala kako treba pomoći onima koji bi se, da nismo to učinili, izgledno našli u situaciji da ostanu bez posla, izgubili bi radna mjesta, mnoge bi firme, mnoga poduzeća bilo u problemima. To se nije dogodilo i mi već danas, dakle u lipnju, imamo jednak broj zaposlenih kao i prije korona krize. A da budem sasvim konkretan, ovdje u Brodsko-posavskoj županiji potporu je tražilo 2300 poslodavaca za više od 15 tisuća radnika, a mi smo za to osigurali 124 milijuna kuna. Dakle, 15 tisuća naših sugrađana ovdje u Brodsko-posavskoj županiji dobilo je plaće zahvaljujući hrvatskoj vladi. Vodite o tome računa. Mi smo u mandatu ugovorili 1,3 milijarde kuna projekata iz europskih sredstava. Omogućili smo vam, što je Zdravko rekao, ovim zakonom puno više novaca na razini gradova, općina i županija. Izvorni prihodi su porasli za 160 milijuna kuna, to vam je 73% više nego ranije. Ovdje smo pomogli i Đuri Đakoviću, to mi je posebno drago jer znamo koliko on znači za ekonomiju.
u Slavonskom Brodu i ne samo u Brodsko-posavskoj županiji, nego i radnicima koji dolaze iz drugih županija. Imali smo velike investicije u projekt Luke ovdje u Slavonskom Brodu. Poruka da je Senat Osječkog sveučilišta odlučio da i Slavonski Brod dobije sveučilište, to znači da sada postoji i sveučilište u Slavonskom Brodu i da smo riješili onu prazninu koja je postojala između Osijeka i Zagreba i dali poruku gradu Slavonskom Brodu kao središtu obrazovanja u ovom dijelu Hrvatske. Naš program se zove Sigurna Hrvatska. On sintetizira i ono što smo uradili i ono što želimo iduće 4 godine, a to znači sigurna radna mjesta, sigurne plaće, sigurne mirovine, novi moderni suverenizam kojim simbolizira vladu koja cijeni našu slobodu, svoju državu, domoljublje, sve ono što baštinimo od prvog predsjednika doktora Franje Tuđmana, ali i vladu i ljude u toj vladi koji znaju kako ojačati naš položaj koristeći članstvo u Europskoj uniji, kako staviti 22 milijarde eura za koje se sada borimo, koje su namijenjene za Hrvatsku idućih 7 godina u funkciju brzoga gospodarskog oporavka Hrvatske. To ne mogu oni koji nemaju iskustva upravljanja na izvršnoj vlasti, koji imaju neke šarlatanske programe s druge strane, nego ozbiljni ljudi i ozbiljna vlada koja se dokazala u krizama kada je bilo najteže. Stoga vas pozivam da podržite našu listu, naše kandidatkinje i kandidate, imate ih puno iz vaše županije, ali ostali su sjajni i očekujem da zajedno proslavimo pobjedu 5. srpnja. Hvala vam lijepa.